Ja sam Ivona. A ja sam Ivana. A vi slušate... In medias res, u središtu radnje. In medias res, u središtu radnje. Evo nas u još jednoj epizodi našeg podcasta In medias res. Kao što možete primijetiti prema mome glasu, ja sam još uvijek malo prehlađena, oporavljam se trenutno od gripe, Ivana se također oporavlja trenutno od nekakve viroze koja kruži, tako da nećemo možda biti u top formi u ovom videu, ali daćemo sve od sebe. Danas pričamo o jednoj veoma popularnoj trenutno temi, veoma popularnoj drami trenutno. Mislim da smo svi koji smo na TikToku vidjeli, barem jedan video nam je iskočio uvezano za ovu temu, a to je drama između Selene Gomez i Hailey Bieber. Da, mislim da svako ko je pogledao barem jedan video da ga je nekako TikTok odmah nakon toga naveo da pogleda još videa, posebno u zadnjih par dana. Mislim da je to postalo jako aktualno upravo iz razloga što nekako krenuli su fanovi od Selene i fanovi od strane Hailey i Justina su nekako krenuli, ajmo reći, opravdavati jednu i drugu stranu i onda je to stvarno postao toliki ono, toliko je nekako postalo popularno da jednostavno svaka druga objava, zapravo barem meni, bilo gdje da pogledam je o tom. Tako da smo evo nas dvije odlučile baš upravo o tom malo napraviti jednu epizodu, malo porazgovarati o svemu tome i koje je naše mišljenje. Pa ja ne znam, evo, u samom startu ja nekako ne znam. Mislim da cijela ova priča je tako nekako nametnuta u tako neko ono vrijeme i mislim da je to ono prečudno da je tek sada kao recimo toliko eksplodiralo, ako me razumiješ što hoću reći. Da. Jer i prije je zapravo se i prije je uvijek bilo kao fanovi Justina su uvijek htjeli da on i Selena budu zajedno, da to ono bude happy ever after i da to bude neka ono ljubavna priča i da se oni pomire, ali zapravo mislim ja evo isto sama nisam bila svjesna dok nije prošao taj neki period i dok zapravo nisam vidjela te videe da je i dosta dugo prošlo od njihova vjenčanja, mislim od vjenčanja Hailey i Justina. Baš je dosta dugo vremena prošlo i tako da ono, zanimljivo mi je da je to sve nekako tek sada recimo došlo u tu nekakvu, došlo je pod te neke reflektore. Da, mislim da je baš to ono što si ti nekako rekla, ta nekako drama je više bila prenapuhnuta, ajmo reći, od strane tih fanova, obožavatelja, nego što je zapravo sama drama bila. Koliko sam ja skužila i napravila sam si tu nekakve natuknice, sve to započelo nekako krajem evo prošlog sad mjeseca veljače, kad je Selena zapravo prešla Kylie Jenner u pratiteljima na Instagramu, odnosno ona je postala, Selena Gomez je postala kao najpraćenija žena na Instagramu. I nakon toga, zapravo kako je drama krenula, je što je Selena Gomez objavila nekako TikTok par sati nakon toga, gdje je, a imala je neku kao, imala nekakav kao incident sa svojim obrvama, nešto je krivo krenulo tu, svemu tome i fanovi su isto onako baš primijetili kad je snimila taj TikTok i ja sam isto onako gledala, nije mi bilo jasno zašto ona izgleda toliko čudno na tom TikToku, onako faca je nekako, ne izgleda kao ona. I par sati nakon toga je, mislim, Hailey objavila neke screenshotove na Instagramu gdje se navodno ona i Kylie Jenner preko FaceTime-a kao slikaju se tako da su im ono, u središtu pažnje na kameri su im zapravo obrve. Što su zapravo onda fanovi ti koji su to ono prenapuhnuli i smatrali to kao da ona zapravo nju zeza, ovu Selenu Gomez, da ju zezaju za to. Dobro, iako ja barem mislim da nije možda čak ni toliko da su kao fanovi to se pokrenuli, više mediji. Da, da. Više možda mediji i možda nekako te, a recimo... ti paparaci i te nekako, ajmo reći, popularne kod njih stranice koje se bave tim, recimo, ajmo to nazvati tako, tim tračevima, o slavnima. Ne znam da li je to bilo kao usmjereno. Mislim, prevelika je slučajnost da nekako ne mislim da nije bilo usmjereno, da su... Oni objavili to kao u stilu, bila je nekakva slika obrva od Kylie Jenner, mislim, i bilo je kao ono, u opisu kao govoriš da je ovo kao slučajno bilo tako, kao ono, da je slučajno tako ispala ta obrva, tako da nekako, barem ja smatram da je ono previše slučajnosti da bi bilo, da bi nekako bilo... Ha, ne znam, da nije planirano. Iako, ja sad ne znam da li je to bilo prije ili poslije toga, ja mislim da je čak bilo poslije toga gdje su Hailey, Kylie Jenner ili ne znam ko je još bio. Uglavnom objavili su TikTok gdje na onaj zvuk kao I'm not saying she deserves it, but God's timing is always right. Da, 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 to sam. Ne znam, i to isto kao bilo u stilu da je i to bilo usmjereno upravo prema Seleni. Tako da ne znam, previše je bilo tako tih nekih događaja da bi pomislila da je nekakva slučajnost oko toga. Iako... Tek naknadno sam onda i vidjela razne stranice koje su objavljivale, a recimo to kao ovu Hailey koja je dok je i bila mlađa, recimo bila veliki fan Justina i kako je i u to vrijeme isto nekako pokušavala iskopirati Selenu. Da, da. Gdje je pokušavala nekako biti kao ona. Sad ne znam, opet i tu može biti puno stvari, tu može biti možda i stilisti koje su oni tada imali iste stvari koje su bile u modi, tako da ne mora nužno značiti kao da je bilo kopiranje, ali tipa jedna stvar koja mi nije jasna je tetovaže koje je napravila na istim mjestima kao Selena. Da. I tu mi je već bilo ono kao, ok, kao malo čudno, ali dobro. I onda kasnije sam baš vidjela tako neke stvari, tipa kad je Selena završila na odvikavanju, da se ona išla provozati do njezine kuće, da se ona uvjeri je li ona stvarno na odvikavanju ili ne. Ne znam, jel to znaš? Ozbiljno, to nisam čula. Da, uglavnom, pa imati slika nje gdje je ona u autu i gdje prolazi pored njezine kuće, to je tad isto bilo baš ono ultra kao skandalozno, da. Jer ona je kao u stilu, mislim barem je to ono što jel mediji predstavljaju, da se ona valjda toliko bojala kao da će ona da će Justin biti sa Selenom, da je ona otišla i kao provozala se do njezine kuće da bi se ona stvarno uvjerila kako je ona ošla na odvikavanje, a tad je kao valjda Justin bio ono isto kao dosta ono u komi zbog nje. I da je onda on valjda proveo neko vrijeme kao sa tim njihovim nekim zajedničkim svećenikom. Tu je cijela bila ono priča oko toga, tako da ne znam ono koliko je to istinito ili ne, ali postoje slike nje u autu gdje se voza pored njezine kuće, tako da mi je to bilo isto onako ono kao čudno, jer kao ako niste ono neke dobre prijateljice, onda ne razumijem naš ono da. Čemu onda to kao... Mislim, naravno uvijek ima onih fanova koji jednostavno they take it too far, što bi se reklo, odu nekakve prevelike granice. Da. Tako da kažem, ono, ne mora značiti da je to zapravo to. Stvarno, mislim, može biti svašta što je zapravo, zašto je ona prolazila tamo, možda je nešto bilo tipa da su oni imali nešto dogovoreno, možda su oni stvarno u privatnom životu, recimo, možda su se tad u to vrijeme da su si bili dobri i sve, jer postoji neke slike gdje su oni zajedno, gdje su se oni družili na nekom putovanju ili nešto je bilo, nekakav party ili nešto slično, tako da ono, možda je to bilo u to vrijeme pa jednostavno je bila zabrinuta, ne znam, evo, stvarno, ali dosta je tu čudnih situacija bilo, tako da ono, stvarno je, mislim da je ovo zapravo prva stvar nakon suđenja Amber. Mislim da je to prva stvar koja je postala tako popularna na toj nekakvoj ljestvici. Možda ne toliko, ali prva stvar koja je postala toliko kao popularna kao što je bilo to. Da. Ne znam, jesi vidjela, ali ima baš dosta onih TikTokova gdje zapravo fanovi stavljaju kao jedan video uz drugi. Jedan je Selene, drugi je Hailey u različitim situacijama u kojima oni zapravo zvuče to da skroz jednako, maltene. Bili, ne znam, video jedan gdje se uspoređuje jedna epizoda Selene Gomez sa nekakvog kuharske neki show, neka emisija koja se zove Selena i šef. I to je iz 2020. Dok je Hailey Bieber, ne znam, postavila na svoj YouTube kanal seriju kao što je u mojoj kuhinji, odnosno What's in my kitchen, prošle godine, znači 2020. I neke stvari koje su u tome govorile, znači toliko su preslične su da bi bila samo slučajnost. Neki su, na primjer, govorili da je to možda do tih redatelja, odnosno onima koji rade taj skript njihov za ono što moraju reći, jer naravno oni moraju neke stvari reći, ali da je toliko isto, ne znam, mora naći, na primjer, rekla je "This is my real home, everything that we're doing is at home, this is my amazing kitchen, which is the set." Da. I onda Hailey Bieber u svom videu govori "Yes, we actually are in my real kitchen, in my real house. This is not a set, this is where I live." Onako preslično mi je da bi to bila sama slučajnost. Ima isto tako video sa nekog intervjua gdje Selena Gomez govori kako od svih stvari koje želi da zapravo ljudi znaju o njoj, a ne znaju, i ona rekla I wanted it to be my heart. Znači da ljudi nju poznaju po njezinom kao srcu. Nekako na tu stilu. I to je isto. I na kraju je to isto i Hailey rekla u svom videu, gdje ona kao, u svom nekom intervju, gdje ona kao rekla kao "I wish people just knew my heart." Što mi onako, ne znam. Da, to sam vidjela, da. Između. Ne bi baš rekla da je slučajnost, ne mogu baš reći da je slučajnost, ali ne mogu baš reći da je namjerno, onako ne znam, baš mi onako ne znam. Da, mislim, evo, sad sam baš i pronašla ono što sam govorila prije, da su zapravo oni bili na nekakvom partiju, to je bilo 2014. i Selena je bila za Novu godinu u Dubaju sa Kendall Jenner, sa Kylie Jenner i sa svima njima. I uglavnom tek ove godine zapravo je Kylie kao nakon cijele te nekako drame se zapravo ispostavilo kao da su oni pozvali Selenu na taj put, odnosno da ona dođe kao tamo i slavi s njima Novu godinu, samo kako bi Hailey dobila malo vremena sa Justinom, da bude sama s njim, odnosno kao da u stilu da oni uspiju spojiti Justina i Hailey, tako da ono, to je stvarno baš... Ne znam, toliko toga, i to što ti kažeš, toliko tih stvari su bile, tipa, stvarno ima dosta tih videa koji uspoređuju nekako te stvari koje ona ponavljala za Selenom, gdje ne može biti slučajnost da baš neko ponovi istu rečenicu, ono, napravi isti show, stavi tetovaže na isto mjesto, naš ono kao prevelika slučajnost. Previše je toga, da. Previše je toga. Da, ne znam jesi čula, zapravo koliko ja znam odkad su kao Selena Gomez i Justin prekinuli i Hailey i Justin su kao počeli biti zajedno, baš je od tad još uvijek traje taj ajmo reći hate na Hailey i tu se, znači, baš puno fanovi su ono, ili su na jednoj strani ili su na drugoj strani i ima još uvijek oni koji žele da Selena i Justin budu zajedno i takve neke stvari, ali mi je bilo, na primjer, zanimljivo da u zadnje vrijeme jako puno ljudi kao spekulira da Justin i Hailey nisu baš ono nekakvim dobrim odnosima, jer sam, na primjer, vidjela sam neki video u kojem Justin je na intervju i pitali su ga kao koja mu je najveća inspiracija kada piše pjesme i on je rekao njegova bivša cura. Što mi je onako malo, ne znam. I čula sam kao da navodno prošlo je samo bilo 6 mjeseci otkad su Selena Gomez i Justin prekinuli, a Hailey i Justin su počeli ono izlazit. Što mi je onako nekako brzo, ali čula sam da, na primjer, kao što se tiče pjesama, da je ima isto TikTokova, naravno, gdje ljudi uspoređuju kao pjesme koje je Selena Gomez napisala i koje je Justin napisao i koliko nekakve stvari što se tiče tematike ili riječi koje oni spominju, a da nisu onako, ne znam, neke uobičajene riječi koje se spominju u pjesama, koliko zapravo sliče jedna drugo i služe kao doslovno, ako staviš jednu uz drugu, kao da čuješ istu priču sa dvije različite strane gledišta, ajmo reći. Da. Htjela sam samo nadodat ovo kad si govorila da je prošlo par mjeseci između njihovog prekida i nekakve veze između Hailey i Justina. Oni su se zaručili u 2018. godini i prošlo je samo mjesec dana nakon što su oni kao hodali i on je nju odmah zaručio. Navodno se isto priča da je u to vrijeme postoji isto jedna pjesma od pjevača nekog, napisao je DJ Khaled i Drake. I sad uglavnom ta pjesma se zove Popstar, pa ono, za sve one koji ne znaju mogu poslušat, i postoji jedan dio pjesme u kojem se govori kao Ariana, Selena, my visa. Uglavnom postoji kao nekakva isto ono teorija da se on morao brzo oženiti zato što je njemu trebala viza. Njemu je trebala viza da bi on mogao uopće ostati tamo. Zato što je on iz Kanade. Da. I postoji isto nekakva ono teorija, jer on je, Justin je hodao i sa Arianom i sa Selenom i sad sa Hailey. Tako da postoji nekakva, ajmo reći, teorija da je to zapravo bilo u tu svrhu isto, u jednu ruku, da su se upravo i zato oni tako brzo i vjenčali baš zbog te vize. E sad, i to isto ne znam koliko je točno, ali sama činjenica da je u toj nekoj drugoj pjesmi, i zapravo Taylor Swift isto ima par pjesama u kojima govori o Seleni i o Justinu, tako da ono, zapravo zanimljivo je za čut zapravo da i u drugim pjesmama postoje nekako, ajmo reći, ono kao neke možda stvari koje su istinite, koje možda tek sada imaju nekakvog značaja, tek kad su se neke stvari malo povezale. Da, mislim, pjesme su nekako uvijek, jako puno ljudi je koristilo pjesme radi promoviranja neke, ajmo reći, poruke, pa zašto ne i u ovom smislu. Da, ono što sam htjela još reći, jako puno ljudi spekulira da zapravo to što, ono, Justin i Hailey zapravo nisu u toliko, ajmo reći, bajnom odnosu, odnosno u bajnoj, ajmo reći, vezi, zato što nedavno, odnosno sad evo 1.3. je bio Justinov rođendan i izašle su naravno slike sa rođendana. I na svakoj slici koju je on objavio s nekim, on je izgledao toliko sretno, baš možete pogledati, mislim, na Instagramu slike, ali izgleda toliko sretno i onda ima baš slika sa Hailey gdje je jedino na toj slici onako nekog ozbiljan, smrknut i ta, ono, znači uglavnom nije kao na svim ostalim slikama. Tako da ne znam, mislim, ja znam da su njegovi, na primjer, njegovi roditelji su rastavljeni, tako da možda bude isto sada, ne bude, vidjet ćemo kasnije šta će se, kako će se to sve odvijati. I znam što se tiče samo ove drame da Selena se oglasila na kraju da ona i Kylie Jenner su zapravo jako dobre prijateljice. I kad je ta, ajmo reći, drama dosegla svoj nekako vrhunac, kad su svi totalno brujili o toj drami, da je ona zapravo odlučila da će se maknuti malo od TikToka, rekla je da ja imam 30 godina, ja sam prestara za ovo, ovo meni ne treba u životu i ona jednostavno se pokupila i otišla. A mislim da, da je već sad objavila nešto novo ili će možda već sad ovih dana objaviti nešto novo, tako da... Da, htjela sam samo spomenuti da je jako zanimljivo da na tom rođendanu o kojem si ti sad pričala, da su zapravo netko je bio objavio fotografiju darova koji su oni dobili kao zahvalnicu što su došli na rođendan i uglavnom to je jedan onako komadić, recimo kao ko, pa ne znam što je to točno, nekakav metal ili nešto, i na njemu piše da kao je zahvalan da nije završio s onim što je mislio da je želio. Tako da sad ne znam na što bi to točno trebalo značiti, da li bi to trebalo značiti upravo na Selenu i na cijelu tu dramu i na sve ovo, jer se taj rođendan se desio upravo nakon cijele te drame i taj rođendan se održao nakon toga svega, tako da možda je i to bila nekakva, recimo, poruka svima onima koji možda sumnjaju u njihov brak, da nekako je on sretan. Tako da, ono, ne znam, evo, vidjet ćemo. Nadam se da ćemo možda jednom saznat što se to točno dešavalo. Možda će se jedno od njih, to jest neko od njih će se možda jednom oglasit pa ispričat što se točno dešavalo. Iako sumnjam, jer ovo je nekako prešlo na neke veće razine gdje su sad postale podijeljene strane, tipa da li si tim Hailey ili si tim Selena. Tako da mislim da oni neće više ni nešto daljnje komentirati sve ovo javno. Vjerujem da će čekati da se to sve smiri i da će svako nastaviti nekako svojim putem. Samo ono, evo, meni je samo nekako u jednu ruku žao što vjerujem da možda i ako je drugačija priča, da je zapravo Hailey postala jedna od najomraženijih osoba trenutno. A tu ljestvicu je Amber Heard dugo držala, tako da uvijek mora biti neko taj zlikovac. Tako da, ono, evo, nadam se da ukoliko ovo sve što mediji izvještavaju i što nam je nekako prezentirano kroz društvene mreže, ukoliko nije točno, da neće rezultirati sa nečim ozbiljnijim, recimo to tako. Da, baš što si ti to rekla, za tim Hailey ili tim Selena, vidjela sam, ovako sad za kraj nešto zanimljivo, vidjela sam neki TikTok gdje su osobe koje rade u nekakvom lancu brze prehrane stavili su onako na onaj prozor za drive-thru, stavili su kao 2 čaše za bakšiš. I na jednom piše kao Selena, na drugoj piše Hailey. Kao ljudi kada stavljaju bakšiš da mogu glasat u isto vrijeme pa za koksu. Što je bilo baš jako zanimljivo. A i to što si rekla, čula sam da su Hailey i pratitelji od Kylie Jenner malo opali kad je ova sva drama buknula, dok su Selena se povisili, tako da ne znam, vidjet ćemo što dalje s tim. To bi bilo to. Do slušanja i bye!